Veza Zagreba i rijeke Save oduvijek je određena poplavama. Najpoznatija poplava dogodila se godine 1964. U suradnju Ujedinjenih naroda nakon katastrofalne poplave izgrađen je i uspostavljen sustav zaštite od poplave Srednjeg Posavlja. Taj sustav nikad nije dovršen u obliku u kojem je projektiran, ostavljajući dio Posavlja uzvodno i nizvodno od Zagreba djelomično nezaštićenim od poplava. U međuvremenu rijeka Sava je u Republici Sloveniji uzvodno regulirana izgradnjom tri hidroelektrane: hidroelektrane Boštanj, hidroelektrane Blanka, hidroelektrane Krško, a planira se gradnja još dvije hidroelektrane, hidroelektrane Brežice i hidroelektrane Mokrice, što će bitno utjecati na snižavanje korita rijeke Save na hrvatskoj strani. Sniženje korita negativno utječe na razinu podzemnih voda Zagrebačkog i Samoborskog vodonosnika. Ovakvo stanje dovodi u pitanje buduću opskrbu Zagreba pitkom vodom. Sigurnost od poplave u sadašnjim uvjetima niža je od očekivane, te je sustavu potrebna hitna rekonstrukcija. Urbanistički, transportni i energetski potencijali rijeke Save od granice s Republikom Slovenijom do Siska u današnjim uvjetima su neiskorišteni. Postojeći sustav obrane od poplave projektiran je na način da se pri velikim vodama većina vode provodi kroz grad Zagreb. Inundacijsko područje širine 200 metara i omeđeno je nasipima, te koritom rijeke širine 100 metara, čime je grad podijeljen u dva dijela. Višak vode koji ne može proći kroz Zagreb ispušta se u oteretni kanal Sava-Odra i dalje u Odransko polje. Program Zagreb na Savi ima za cilj zaštitu, uređenje i korištenje rijeke Save i zaobalja od granice s Republikom Slovenijom do Siska. S tim ciljem razvijena je nova koncepcija sustava koja rješava probleme podzemnih voda, obrane od poplava, trajne regulacije i stabilizacije korita rijeke, te otvara mogućnost korištenja urbanističkih, transportnih i energetskih potencijala rijeke Save na tom području. Nova koncepcija predviđa odvođenje velikih voda mimo Zagreba oteretnim kanalom Sava-Sava, dok bi kroz Zagreb prolazilo onoliko vode koliko stane u korito rijeke. Ključni objekti sustava postaju hidroelektrana Prečko, sustavom Lučko i kanal Sava-Sava. Umjesto nasipa kroz Zagreb, lijevi nasip kanala postao bi glavni objekt obrane od poplave. Ova koncepcija statistički diže razinu zaštite od poplave na području od granice s Republikom Slovenijom do Siska gotovo 10 puta veću nego što je to danas. Stabilizacija korita rijeke Save u Zagrebu i zaustavljanje opadanja razine podzemnih voda postiglo bi se izgradnjom 4 vodne stepenice. Njihove su lokacije kod Jaruna, kod postojećeg praga termoelektrane Toplane Zagreb, kod Petruševca i kod Ivanje Reke. Kanal Sava-Sava je rekonstruirani kanal Sava-Odra, koji se uljeva u Savu kod Prevlake. Kanal bi ispuštao suvišnu vodu u Odransko polje u dosadašnjim predviđenim količinama, kako se ne bi narušila ekološka ravnoteža sustava i obrambena sigurnost od poplava u cjelini. Predviđena je plovnost kanalom do Velike Gorice u četvrtoj kategoriji, čime se stvara potencijal izgradnje riječne luke Zagreb. Riječna luka Zagreb bila bi povezana s lukom Rijeka, te bi imala izravnu vezu s plovnim putem Rajna-Majna-Dunav. Tim povezivanjem put roba iz Suezskog kanala do Rotterdama i Hamburga skratio bi se za nekoliko tisuća milja, odnosno za desetak dana. Nasipi u Zagrebu bi izgubili funkciju obrane od poplave. Oslobođeni prostor uz rijeku Savu površine oko 350 hektara, danas predviđen za prolazak velikih voda, postao bi razvojni potencijal Zagreba s urbanističkim, prometnim i rekreativnim sadržajima. Energetski potencijal rijeke Save koristio bi se izgradnjom hidroelektrane Zaprešić 42 MW, hidroelektrane Prečko 42,7 MW te hidroelektrane Sisak 26,9 MW, koja uz rijeku Savu koristi hidropotencijal rijeke Kupe. 4 vodne stepenice kroz Zagreb također se koriste kao hidroenergetske stepenice. One izgledaju kao mali vodopadi, a opremljene su prevodnicama za plovila turističke namjene. Ukupna instalirana snaga predviđenih hidroelektrana približno je 150 MW sa srednjom godišnjom proizvodnjom od 636 GW sati i to zelene energije. Električna energija dobivena iz hidroelektrana na rijeci Savi pokrila bi 25% godišnje potrebe grada Zagreba. Zbog proizvodnje u središtu potrošnje, gubici u prijenosu energije bili bi minimalni.
Tijekom izrade koncepcijskog rješenja ispitana je mogućnost gradnje podzemne reverzibilne hidroelektrane s gornjim jezerom na Medvednici. Ova elektrana nije integralni dio sustava i njezina gradnja je moguća kada i ako se za to stvori potreba. Tijekom realizacije programa Zagreb na Savi primjenjivat će se najviši standardi održivog razvoja i zelene gradnje, a dobiti su ekološke, društvene i ekonomske.